Jel? Tata skupio motora. A jes Gajle. Jel Gajl? Tata, Molim se. ti kućane. Gdje te ključ? Kući. Jel ti ispao ključ? Nije. Je to u ruci? Je to ključ u ruci? Fuck, jeste sa Gajle motora, da? Ne. Aj sjed na njega. Aj sjed na njega i upali ga. Aj sjed na njega. Ne moraš ga upaliti, aj sjed. Ajde i tata kako se popneš. Ajde, čak. Ajde. Ajde, čak. Ajde sjed. Ej, aj sjed. Ne, drugom nogom staneš, kako to tata pokazao? To, bravo. Bravo. Ajde, čak. Šta neće? Kako neće? Ha?